nesvakidašnjeg posjetitelja. Višestruki svjetski rekorder u ronjenju na dah, Austrijanac Herbert Nitsch, spustio se do nevjerojatna 183 metra dubine. Cijeli je pothvat sam financirao i organizirao uz pomoć prijatelja i kolega iz Šibenika. Mala družina za veliki pothvat zaputila se s otoka Žirija prema pučini, 5 milja jugozapadno, do dubine od 210 metara. Herbert Nitsch, pilot putničkih zrakoplova i višestruki svjetski rekorder u ronjenju na dah, želio nadmašiti dosadašnji vlastiti rekord. 172 metra dostignuta lani na istom mjestu. Razlog, prijeći čarobnu granicu od 600 stopa, odnosno 183 metra. Sve su nadgledali suci Međunarodne organizacije ronjenja na dah. Herbert Nitsch pokušava danas oboriti novi svjetski rekord u kategoriji no limitsa. On će se spustiti danas dolje sa utegom, a popesti će se gore, odnosno vući će ga balon. Put u modro-crni ponor u jednom dahu počeo je polako, a onda sve brže. Nakon dvije minute Herbert se zaustavio na oznaci za 183 metra, pa onda istim putem u istom dahu, ali u suprotnom smjeru. Nakon izranjanja sa 183 metra dubine, Herbert je nakratko zagnjurio glavu u more. To prema strogim pravilima nije smio. Trebalo je pričekati odluku hoće li rezultat biti priznat. Zapravo je bilo vrlo opušteno na putu dolje. Vrlo mirno i opušteno. Bolje nego što sam očekivao. Vrlo lagan zaron. Morao sam samo paziti na pravila. Suci su utvrdili da je za sve kriv zapetljani sigurnosni pojas i kasno na večer objavili su odluku. The record is valid and it's okay. Rekord je regularan. Herbert Nitsch kaže da se vraća i na godinu. Postavio je novu čarobnu granicu, 200 metara.